Da li se ikada zapitaš šta je na drugoj strani? Kakav je to svijet? Onaj u kojem ljepota nije samo onome što vidiš, već način života. Gdje dišeš, bježiš, daješ sebe i ležiš. Bezbrižni svijet. Radoznali svijet. Izoštriš čula i... Čuješ sebe. Čuješ prošlost i čuješ grad. Grad gdje su sve razlike ujedinjene i sve istorije spojene. Da li se ikada zapitaš kako je to mjesto? Na drugoj strani. Na onoj gdje ne odlaziš, već ostaješ. Djeluje kao da je na kraju svijeta, pa možda jeste. Ali kada jednom stignemo tamo, pitat ćemo se gdje smo bili do sada. Šarmantni svijet. Radoznali svijet. Ulcinj. Svijet u malom.